Lijep pozdrav svima, ovdje je Darko s HD televizije. U ovom videu ću vam objasniti kako povećati broj aplikacija na Philipsovim smart televizorima. Broj aplikacija koji se tvornički nude na smart TV naslovnici nije velik, ograničen na svega nekoliko servisa, a koji se mogu povećati odlaskom u App Gallery, galeriju aplikacija. Ovdje ćete pronaći mrežu dostupnih aplikacija i kao što vidite njih ima svega 21. Nekoliko servisa za streamanje videa, jedna lokalizirana NetHR s vijestima iz zemlje, vijesti vezane za vrijeme i to je to. Kako povećati broj aplikacija? Jednostavno, sve što trebate je odabrati drugu zemlju umjesto Hrvatske. To možete napraviti direktno unutar galerije aplikacija pritiskom na zelenu tipku na daljinskom upravljaču. Nakon toga će se otvoriti prozor gdje imate na izbor veliki broj zemalja, kako unutar Europe, tako i šire. I odabirom na bilo koju od njih dobiti ćete drugačiju galeriju aplikacija. Kao što vidite, konkretno odabrali smo Njemačku i broj aplikacija je bitno porastao. Uz napomenu jasno kako odabirom druge zemlje aplikacije mogu biti lokalizirane na jezik te zemlje. A isto tako pojedine aplikacije poput Netflixa neće raditi jer provjere IP adresu i otkriju da se ne nalazite unutar odabrane zemlje. No ponovno, veliki je broj aplikacija koje možete koristiti i definitivno veći izbor od onog tvorničkog ograničenog samo na našu zemlju. Dobra je stvar također što primjerice ako želimo dodati neku od aplikacija, klikom na nju i klikom na tipku Add, ona će se dodati na naslovnicu. I nakon toga možemo najnormalnije promijeniti zemlju. I dodati aplikacije na potpuno isti način. Nakon što su aplikacije dodane, vraćamo se na naslovnicu i pomicanjem u desno pronalazimo aplikacije koje smo dodali. Evo kratko, to bi bilo to. Nadamo se da će vam sada Philipsova Smart TV platforma biti nešto zanimljivija. Do nekog drugog videa, lijep pozdrav!